Samoća je teška. Ništa novo nismo rekli. Ali ako kažemo samoća je dobra, vi se iznenađujete. Ali ja vam kažem samoća je dobra. Jedino kad smo sami, tada nam u posjetu dolaze oni najbolji. Bog i dobri prijatelji. I jedino kad smo sami, mi nekako otvaramo svoju dušu za najboljeg prijatelja Boga, koji je uvijek tu. Ali isto tako i pročišćujemo svoju dušu od zlih misli, od loših sjećanja. Tako da samoća nije uvijek samo teška, što nije netačno, nego je samoća dobra i potrebna. I ja predlažem da se svaki čovjek makar 5 minuta dnevno osami.